vas bolje čuju. Jel nije njemački? Nije, nije. Ruski. E, onda dobro. Ajte, djeco, s Bogom, bježte. Bježte, a ti Bože razumi ako možeš. I ako si tu. Ovdje je sad, nije granica, nas je granica. Ako nije nas, neće biti ni vas. Zato ga sjećemo da ga trebamo. Ovo je biti. Ovo nije ništa što može da bude. Slušaj vamo, ne zazivajte đavola. Jer ako ga zazovete, on će nam svima da prostite sve po spisku. Jel vam jasno? Antihristi.